Jeste li se ikada zapitali na kojem principu funkcionira vanzemaljska tehnologija? Dobrodošli natrag na Balkan UFO kanal. Danas govorimo o ovom čovjeku, Bob Lazaru, čovjeku koji je otkrio sve. Oduvijek vas se zanimalo na kojem principu funkcioniraju vanzemaljske letjelice, koji je njihov izvor energije i zašto takve vrste letjelice ostavljaju specifičan efekt prilikom leta u zemljinoj atmosferi. Na sva ova pitanja dao je precizne odgovore ovaj čovjek o kojem smo već 3 puta govorili na ovom kanalu i ako niste upoznati sa njegovim radom i uopće ne znate tko je on točno, preporučujem da prvo pogledate ova 3 videa ovim redoslijedom. Dugo sam vremena razmišljao na kakav način napraviti ovaj video jer u planu sam imao prevesti 40 minuta intervjua s ovim čovjekom gdje u detalje govorio o pogonima vanzemaljskih letjelica i o misterioznom elementu 115, ali onda sam se sjetio da uvijek dobijam komentare od vas gledatelja kako želite moje objašnjenje, to jest radi želite kad ja ispričam neki događaj ili priču. Stoga sam odlučio napraviti video na ovakav način. A link na Bob Lazarovo izlaganje ću vam ostaviti u opisu videa i potrudit ću se njegovu teoretsku fiziku pojasniti na što je moguće jednostavni način da većina ljudi razumije o čemu je riječ, ali unatoč tome, osnovno znanje fizike je nužno jer u protivnom zaista nećete ništa razumjeti. Većina ljudi put kroz svemir i prema drugim zvijezdama i planetima zamišlja kao linearno kretanje u jednom smjeru kroz prostor, uz velike brzine koje su potrebne da se stigne na odredište relativno brzo s obzirom na udaljenosti. A najbliža zvijezda našem sunčevom sustavu je Alfa Centauri udaljena 4,3 svjetlosne godine. Što znači kada bi vi sa vašim svemirskim brodom putovali brzinom svjetlosti, trebalo bi vam za put u jednom smjeru 4,3 godine. Iako na prvu brzina svjetlosti djeluje fantastično brzo iz naše perspektive, u kozmičkim okvirima to je mala brzina koja sa našim tehnološkim dostignućima i dalje nedostižna. Drugim riječima, nismo ni blizu. A da ne spominjem da bi takva vrsta letjelice bila gotovo nemoguća za napraviti jer bi imali nerješive probleme logistike, navigacije, goriva. Ljudska posada jednostavno ne bi preživjela takve uvjete i brzine i to sve pod uvjetom ako biste zanemarili zakone fizike koji vrijede u ovom našem svemiru. A u ovakvom slučaju zakoni fizike se ne mogu kršiti, takva letjelica je pa gotovo nemoguća. Međutim, što ako bi te zakone jednostavno mogli zaobići? Najkraća udaljenost između dvije točke je ravna crta. Što ako bi mogli iskriviti prostor i vrijeme? Što ako bi mogli rastegnuti prostor i privući ga sebi? To bi bilo gotovo instant putovanje. I upravo je o tome govorio Bob Lazar. Što je veća gravitacijska distorzija, to je skok veći, to jest vaša potencijalna svemirska letjelica može prevaliti veću udaljenost. Mnogi ljudi misle da je svemir prazan prostor, kao što su nekada ljudi mislili da je prostor u zemljinoj atmosferi prazan. Naravno, pomoću znanosti smo saznali da je naša atmosfera sačinjena od mnoštva različitih elemenata i ako ih ne vidite golim okom, to ne znači da oni nisu tamo. Ista stvar je i sa svemirom. A znanstveno je dokazano da gravitacija savija prostor i vrijeme. Ali ne samo to, može savijati i svjetlost, što je dokazano observacijom zvijezda koje inače ne bi bile vidljive, koje bi iz naše točke promatranja bile zaklonjene suncem. Međutim, naše sunce kao relativno masivna zvijezda sa svojom ogromnom masom izaziva gravitacijske distorzije koje se direktno mogu promatrati promatranjem samih zvijezda. I evo još jedna velika zanimljivost. Gravitacija iskrivljuje vrijeme.
što je isto znanstveno dokazano. Ako uzmete 2 atomska sata, jedan stavite na morsku razinu, drugi stavite na veliku nadmorsku visinu, nakon određenog vremena ova 2 sata će pokazivati različito vrijeme. Što ste bliže izvoru gravitacije, to ona više iskrivljuje prostor, ali i vrijeme. U primjeru s atomskim satovima govorimo o djelićima sekunde, neprimjetnim razlikama za naš svakodnevni život, ali ako tu skalu podignemo na kozmičku razinu, tu stvari postaju drastično drugačije. Sve je to lijepo Balkan UFO, ali mi još uvijek čekamo kako rade te tvoje moguće vanzemaljske letjelice. Prema Bob Lazaru, gravitacija je val i dijeli se na gravitaciju A i gravitaciju B. Gravitacija A djeluje na mikrorazinama, dok gravitacija B djeluje na većoj makrorazini. Gravitacija B recimo djeluje na sve planete u našem sunčevom sustavu, na Sunce, ali i čitavu galaksiju. Gravitacija B jednostavnim rječnikom drži sve na okupu. Dok s druge strane gravitacija A je manje poznata i djeluje na atomskoj razini, povezujući protone i neutrone. Gravitacija A se u modernoj fizici naziva i jaka nuklearna sila. Da bi koristili gravitaciju A na makrorazini, potrebno je pristupiti i pojačati. Znači da ponovimo, gravitacija B je svima poznata, djeluje u kozmičkim okvirima. Gravitacija A radi na atomskoj razini. Iako ste možda pomislili da je gravitacija A slabija sila, to nije istina. Gravitacija A ili mikroatomska gravitacija je puno jača. Iako gravitacija B djeluje na planetarnim razinama, relativno ju je lako poništiti. Dovoljno je samo da skočite u zrak i trenutno poništavate zemljinu gravitaciju B. Locirati mikrogravitaciju A nije problem jer nalazi se u svoj postojećoj materiji na Zemlji, ali i u svemiru. Problem je iskoristiti ju. I prema Bob Lazaru to je bilo nemoguće sve dok znanstvenici nisu otkrili misteriozni element 115. Ovdje Bob Lazar detaljno objašnjavao na koji način su uspjeli pomoću elementa 115 pristupiti mikrogravitaciji A i za stvarno detaljno objašnjenje pogledajte video i link koji vam ostavljam u opisu ovog videa. A element 115 ili drugog naziva Moskovijum otkriven je i sintetiziran od strane ruskih znanstvenika 2003. godine. Zanimljivo je to da Bob Lazar govori o njemu 20 godina prije nego je ovaj element službeno otkriven. I službeno ovaj element nema nikakvu praktičnu primjenu jer ga je prema modernoj znanosti nemoguće stabilizirati. Prostim rječnikom, vi ga stvorite u laboratoriju i on se za manje od sekunde raspada zbog svoje nestabilnosti. Kako službeno stvari stoje, on trenutno nema svoju primjenu. Ali prema Bob Lazaru, ovaj element je glavno pogonsko gorivo vanzemaljskih letjelica, vanzemaljske vrste koja dolazi sa Zeta Reticulija. I njegovim svojstvima i gravitaciji A se može pristupiti i pojačati kao što možemo pojačati bilo koji drugi elektromagnetni val. Pogon ovih letjelica se sastoji od reaktora koji koristi element 115 kao gorivo. U ovom reaktoru element 115 se bombardira sa protonima pomoću čestičnog akceleratora. Kada proton razbije nukleus elementa 115, element 115 se pretvara u element 116, prilikom čega dolazi do ispuštanja antimaterije. Reakcija materije i antimaterije proizvodi ogromnu količinu energije. Toplina ove reakcije se konvertira u električnu energiju pomoću termoelektričnog generatora sa gotovo 100% učinkovitošću. Zanimljivo je to da Bob Lazar tvrdi da je upravo on zaposlen u bazi 51 kao zamjena za znanstvenike koji su poginuli prilikom pokušaja rastavljanja ovakvog reaktora koji se nalazi u letjelici klasičnog oblika diska. Iako je vidio više vrsta letjelica, tvrdi da je najviše radio upravo na ovakvoj vrsti diska koji gledate u videu. Reaktor se nalazio točno u sredini letjelice, dok se ispod njega nalazila 3 gravitacijska pojačala koje su se mogla usmjeravati i pojačavati kontrolama samog pilota. I prilikom rada letjelice i korištenjem gravitacijskih pojačala događaju se gravitacijske distorzije koje ne samo da iskrivljuju prostor, nego i vrijeme, stvarajući ponekad karakterističan vizualni efekt oko letjelice, dok bi letjelica iznutra postala gotovo prozirna, što je jednom od eksperimenata Bob Lazar i doživio. Drugim riječima, ovakvoj letjelici vam ne trebaju prozori. Zapamtite ove vizualne efekte koje stvaraju ovakve letjelice jer pokazat ću vam kasnije iz prve ruke kako to u stvarnosti izgleda. I kada je pogon ove letjelice na svom maksimumu, letjelica bude u potpunosti nevidljiva. Ne samo vizualno nevidljiva, nego ona više doslovno, fizički nije na našoj razini postojanja. Oduvijek vas je zanimalo zašto su NLO i najčešće svjetlosni efekti na nebu, zašto svjedoci ponekad vide objekt unutar tog svjetla, a ponekad ne, zašto uvijek fotografije ove letjelice izgledaju drugačije nego u stvarnosti ono što vidite samim očima. Ponekad je možda istina ovako jednostavna. Upravo gledate fantastičnu fotografiju prikaza 2 NLO-a. Fotografija slikana 1966. godine iznad švicarskog aerodroma Zürich-Klotena, objavljena od strane pilota Ferdinand Schmidta. Zapamtite efekte o kojima je Bob Lazar govorio koje ove letjelice stvaraju zbog gravitacijskih distorzija. Iako je ova fotografija fantastična, ona je samo zagrijavanje jer put će nas odvesti na neočekivana mjesta. Kada sam radio video pod nazivom Drevni astronauti, govorio sam o ovim prikazima u Srpskom pravoslavnom manastiru u Visokim Dečanima na Kosovu.
Freska iz 1350. godine koja prikazuje dva čudna objekta na nebu iza raspeća Isusa Krista. Objekti za koje povjesničari i teolozi tvrde da su metaforički prikazi sunca i mjeseca ili da je riječ o putovanju ljudske duše na nebo nakon smrti. Ja ću vas sada ovdje pitati, jeste li 100% sigurni u takvo objašnjenje? Možda je riječ o tome, ali možda i nije. Recite mi, što ćemo s ovakvim stvarima? I podsjeća li vas ovo na prikaze iz Samostana o kojima smo malo prigovorili? Fotografija iz Južne Afrike, slikana 1963. godine. Desetljećima znanstvenici i istraživači pokušavaju objasniti ovakve pojave koje se događaju po cijelom svijetu. Ja osobno obožavam ove stare fotografije prije pojave Photoshopa jer ovo je 100% prava potvrđena stvar. I što kažete na ovo? 21-godišnji Leonard Lemoire sa prijateljem 1937. godine uspije fotografirati ova dva objekta iznad gradske općine u Vancouveru. Dok je pokušavao fotografirati božićna svjetla ukrašenog grada, sa neba se naglo pojavio ovaj objekt koji su svjedoci opisali kao dva diska okrenuta jedna prema drugome. Nečujno su preletjeli iznad grada svjetleći izrazito plavom bojom, što nažalost na fotografiji ne možemo vidjeti jer je crno-bijela. I zašto ova pojava neodoljivo podsjeća na 700 godina staru fresku iz pravoslavnog manastira u Visokim Dečanima? Primjera je bezbroj i mogu ovako cijeli dan pokazivati primjere jer ovakve pojave na nebu ljudi bilježe i zapisuju tisuće i tisuće godina. I dok tražimo odgovore na to što su te pojave, odgovore smo možda dobili prije više od 30 godina od ovog čovjeka koji tvrdi da je radio u čuvenoj bazi 51. Gravitacijske distorzije koje su nusprodukt pogona ovih nepoznatih letjelica. Iskreno, bolje odgovore nisam još do sada pronašao od ovoga što ste čuli danas. Ima li vama ovo smisla? Javite mi dole u komentarima jer ovo je esencijalno Star Trek Warp tehnologija. 100 godina naprednija od bilo čega što mi službeno trenutno možemo ponuditi. Iako ovo zvuči kao znanstvena fantastika, ključna je riječ znanstvena. Jer siguran sam da su ovakve stvari moguće, da bi ih čovjek s dovoljno vremena i prirodnim tehnološkim napretkom uspio sam proizvesti. Međutim, što ćemo sa ovim pojavama stotinama i tisuća godina prije razvoja modernih znanosti? A ako Bob Lazar zna to što zna, zašto jednostavno ne napravi ovakav reaktor i dokaže svima sa materijalnim dokazima da je u pravu? Postavljamo ovdje jako jednostavno pitanje. Od čega da napravi takav reaktor? Nema alat, nema materijale, nema element 115, to jest barem mislimo da ga nema. Nema nikakve uvjete da sam stvori ovakvu tehnologiju. To bi bilo kao da uzmete inženjera iz Samsung proizvodnog procesa tvornice Samsung mobitela i dovedete ga u Hrvatsku kod mene u Rijeku i kažete napravi mi najnoviji Samsung S10. Jedan čovjek sa znanjem postupka proizvodnje tog uređaja. Ja vas opet pitam, od čega da ga napravi? Bez dostupne tehnologije, materijala i tvorničkog procesa. Jedan čovjek. Naravno, bila bi to nemoguća misija, uz sve njegovo znanje. A što se Bob Lazara tiče, mislim da smo završili s njegovom pričom, bar u dogledno vrijeme. Javite mi vaše razmišljanja i dojmove i ima li to vama ikakvog smisla, ovom o čemu smo govorili u današnjem videu. I pogledajte za detalje njegovo izlaganje o ovoj tehnologiji koju je radio još prije 30 godina, jer možda ste konačno dobili odgovore zašto NLO izgledaju tako kako izgledaju. Jer vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav.